Zadar su kroz stoljeća posjećivale brojne okrunjene glave. Svaka od njih ostavila je neki pečat na ovim prostorima. Zaranjamo sad do srednjeg vijeka, točnije 15. stoljeća, u vrijeme kad se u Zadru jedna okrunjena glava i rodila. Radi se o Ivani II. Napuljskoj, kraljici kojoj je kao mjesto rođenja upisan Zadar. Bila je ona sestra poznatog kralja Ladislava Napuljskog iz znamenite dinastije Anžuvinaca koji je sramotno prodao Dalmaciju Mlečanima za 100.000 dukata. Nakon smrti Ladislava, Ivana je naslijedila Napuljsko prijestolje 1414. godine. Kraljica nije imala djece pa je s njenom smrću izumrla čitava dinastija Anžuvinaca, a Napuljsko kraljevstvo pripalo je Aragonskoj kući. Kraljica ima upisan grad Zadar kao mjesto rođenja, a iz Zadra je bio i njezin kršteni kum. Riječ je o Krešići Valeliju, članu jedne od najstarijih i autentičnih zadarskih plemičkih obitelji koja je tradicionalno bila privržena Anžuvincima. Na nadvratniku zgrade između crkve Svetoga Mihovila i kuće broj 1 u ulici Špire Brusine stoji kameni grb obitelji Čivaleli koji su ovdje i živjeli. Podsjetnik je to na srednjovjekovno doba kad su Zadrom šetale brojne europske okrunjene glave.